Oktobar je mjesec knjige, ali i međunarodni mjesec školskih biblioteka. Tim povodom je u prostorijama školske biblioteke Srednje mješovite škole Srebrenik održano veče poezije, na kojem su se pored učenika ove škole sa svojim ali i književnim radovima poznatih pisaca predstavili i učenici prve osnovne škole, kao i glumci i pjesnici i pjesnikinje sa područja Srebrenika. U procesu obrazovanja učenika i sticanja im početnog osnovnog znanja biblioteka ima značajnu ulogu, utoliko što u njoj učenici pronalaze smjernice za dalje cjeloživotno učenje. U biblioteci učenici razvijaju maštu, formiraju svoje čitalačke navike i dolaze do različitih spoznaja, odnosno umnih zaključaka. Tu razvijaju i komunikacijske, informacijske, pretraživačke sposobnosti i tu se formiraju aktivni čitatelji i čitateljice, koji čitaju i van nastavne sadržaje, pritom usvajajući estetske i kulturne vrijednosti. Povodom značaja i važnosti školskih biblioteka za sve učenike, zaposleni, ali i učenici Srednje mješovite škole Srebrenik odlučili su prirediti veče poezije i na taj način približiti poeziju mladima. Veče je počela sa kompozicijom etida Francisa Tarega u izvedbi Adija Arapčevića, učenika prve osnovne škole Srebrenik. Učenici prve osnovne škole Srebrenik čitali su tako pjesme Tina Ujevića, Maka Dizdara, a učenici mješovite srednje škole Srebrenik su se predstavili sa pjesmom Ako, Rađara Kiplinga, koju je preveo poznati bosansko-hercegovački književnik Ivo Andrić. Neka barem ovo slovo hudu povijest u kome ja živim. Ti nemaš poći. Evo, od ovog kamena na nepristup i o vremenu svjedoči. Uzgor osta na kamenu, od kamena izgrađen kula grad. Opasnije ga ugri. Bio je prepušten zubu vremena. U tebe, ali ne gubeći iz vida ni njihovu sudbu. Ako možeš da čekaš, a da se ne zamaraš ili da te mrze, a da sam ne daš mah mržnji, i da ne izgledaš u oči suviše mudre. Ako možeš da sanjaš, a da tvoje snovi ne vladaju tobi, možeš da pogledaš u oči pobjedi ili porazu, i da ne budala. Ako možeš da gledaš tvoje životno djelo srušeno u prah, mahom staviš sve na kocku, izgubiš, i ponovo počneš da stičeš. Čuvaš svoju čast. Ili da hodaš sa kraljevima da ostaneš skroman. I noćas otrebno gradu. Čije ćemo ime pomiti? Bilježim tu. Šuti. Jer svi kao sam. Prema mnogim kritičarima, ali i glasovima šire publike, pjesma Ako jedna je od najboljih pjesama proteklog milenijuma. Pored učenika pomenutih škola, na večeri poezije predstavili su se i pjesnik Ernad Musić i pjesnikinja Emina Vujašević sa svojim književnim radovima. Uveče se mostavi ruši. Odi razumio nebi. Odustaj mi ovaj put. Znam ti um. Napet je glup. Papir pod haljine skut. Jer vidim da je to dolaziš. Za sve. Polet je dodir iz moje ruke, ali na vrijeme u mraku. Ne vjeruj pjesmi, kćeri odsutnosti. Ona nije ni predosjećajte šta ste vi vidjeli u zapisu. Ja ću vam govoriti četiri pjesme, tamo će biti vremena. Te pogled ni u što pretvaraš, takav nit privržen čemu nit izdvojen. I tve zvijeri razlikuju te jedino dlanovi tvoje majke, lažni. Ni traga o sebi ostaviti nećeš. Ovu pjesmu je zapisao Abdullah Sidra i kad bi ga sad pitali šta je htio da kaže, ne bi znao.
Na večeri poezije u prostorijama srednje škole učestvovali su i glumci sa područja grada Srebrenika. Bila je ovo jedna nadahnuta večer poezije. Znamo da kultura i književnost nemaju granice i da povezuju ljude, pa se može reći da je i ovaj događaj doprinos tome.